kao osobu židovske vjeroispovijesti, jednako me zabrinjava istraživanje koje je proveo dr. Kinsey te njegovi zaključci u vezi s djecom. 26 orgazama u 24 sata za dijete u dobi od 4 godine ili u dobi od 5 ili 2 mjeseca. Taj je zaključak postao jedna od prihvaćenih dogmi među znanstvenicima koje su se proširile diljem svijeta. Po mome mišljenju, to je kao da uvažimo istraživanje doktora Mengelea.